Pozdrav navijači Dinama! Držite se čvrsto za stolice jer danas imamo elektrizirajuću priču za vas. A ako još niste dio našeg tima pretplatnika, brzo pritisnite taj gumb da ne propustite ništa od onoga što se događa. Nedavno, nakon poraza od Lokomotiva, kotači su počeli okretati iza kulisa Dinama Zagreba. Svi su nestrpljivi, pokušavajući pogoditi što će se dogoditi s trenerom Sergejem Jakirovićem. A znate što je najnevjerojatnije? Kladionice su u potpunoj tišini o tome tko će ove godine osvojiti hrvatski naslov. Prije zimske pauze Dinamo je bio korak ispred Hajduka, ali ta prednost je izgledala krhko. Sada je moguće da Hajduk preuzme ulogu favorita. Veliko pitanje je, kako će to utjecati na raspoloženje i brojke u kladionicama? Ali, navijači Dinama, igra još nije gotova. Svi smo znatiželjni tko će biti novi zapovjednik našeg tima ako Jakirović zaista ode. A scenarij je toliko lud da se sve može dogoditi. Čak i ono što se činilo nevjerojatnim jučer, danas može postati stvarnost. Čuo sam da ima utjecajnih ljudi u klubu koji su razmišljali o Igoru Štimcu kao treneru. Bi li to bio majstorski potez ili potpuno ludilo? Štimac bi donio potpuno novu energiju protresajući sve u Maksimiru. Istina je da nam je potrebna promjena. Unutarnja politika kluba još uvijek je zapetljana mreža intriga i borbi za moć. Može li ta luda ideja dovođenja Štimca uspjeti? Istina je da je, s drhtavim nogama, sve moguće. Budimo na oprezu da vidimo što će se dogoditi. Srijeda obećava biti dug i pun iznenađenja dan u Maksimiru. Pa, što mislite, što će se dogoditi? Ne zaboravite se pretplatiti na kanal da biste bili u toku sa svime što se događa u našem Dinamu Zagrebu.